Nije posao drugi da vas vole. 10 moćnih životnih lekcija koje ljudi tako lako zaborave. Da biste nešto učinili u ovom svijetu, potrebno je da zaista volite sebe. Zato pazite da ne počnete sami sebe promatrati očima onih koji vas ne cijene. Znajte svoje vrijednosti, čak i ako oni to ne čine. Znate ono kad nešto čujete 100 puta, na 100 različitih načina, prije nego što konačno dopre do vas. 10 navedenih istina u nastavku čvrsto pripadaju toj kategoriji. Životne lekcije koje su mnogima od vas vjerovatno već poznate, ali se vrlo lako zaborave. Vrlo često nastavljamo živjeti svoje živote kao da ova istina uopšte ne postoji. Važno je uvijek biti svjestan ovih životnih činjenica kako bismo svoj životni put uvijek održali svježim i smislenim. Prosječni ljudski život je relativno prekratak. Duboko u sebi znamo da je ovaj život prekratak i da će nas jednog dana naći smrt, ali ipak se uvijek bezgranično iznenadimo kada se to dogodi nekome koga poznajemo. To je osjećaj poput onoga kada se penjemo stepenicama u avion, odsutna uma i pogrešno procijenimo zadnju stepenicu. Očekujemo da ima još jedna, ali je zapravo ne bude. To nas za trenutak izbaci iz ravnoteže, ali vrlo brzo nam se um vrati u sadašnji trenutak. Živite svoj život danas, ne ignorišite smrt, ali je se nemojte ni bojati. Smrt je dio života i smrt nije kraj, ali trenutno je bitno da se bavimo sadašnjim životom. Bojte se života kojeg nikada niste živjeli jer ste se bojali nešto poduzeti. Smrt nije najvažniji gubitak u životu. Najveći gubitak je ono što umire u vama dok ste još živi. Budite hrabri, budite odvažni, budite nasmrt preplašeni i nakon toga svejedno napravite sljedeći korak. Živjet ćete samo život kakav ga sami sebi stvorite. Vaš život je samo vaš. Drugi vas mogu uvjeriti u nešto, ali odluka leži samo na vama. Drugi mogu hodati uz vas, ali ne i umjesto vas. Stoga se potrudite da je put kojim odlučite hodati usklađen s vašom intuicijom i željom i nemojte se bojati promijeniti svoj put ili krenuti novim, ako to ima smisla. Bolje je biti na dnu ovih skala na koje se želite popeti, nego na vrhu onih na koje ne želite. Budite produktivni i strpljivi. Spoznajte, samo strpljenje ne znači čekanje, već sposobnost zadržavanja dobrog stava, dok teško radite na onome u šta vjerujete. Ovo je vaš život i stvoren je potpuno od vaših izbora. Neka vaša djela govore glasnije od vaših riječi. I ako vas život nauči samo jedno, neka to bude da se uvijek isplati napraviti skok prema onome o čemu sanjate. Čak i ako ne znate gdje ćete doskočiti, budite dovoljno hrabri da zakoračite u nepoznato i da poslušate svoje srce. Biti zauzet ne znači i biti produktivan. Zauzetost ili prezaposlenost nije vrlina, niti je nešto vrijedno posebnog poštovanja. Iako svi ponekad imamo lud raspored, rijetki od nas imaju legitimnu potrebu da budu zauzeti cijelo vrijeme. Mi jednostavno ne znamo kako živjeti unutar svojih mogućnosti, kako pravilno postaviti prioritete i kako reći ne kada je to potrebno. Zauzetost se rijetko može povezati s produktivnošću. Dovoljno je baciti pogled na zauzete ljude. Njihov broj uveliko nadmašio je broj produktivnih ljudi. Zauzeti ljudi žure na sve strane, a gotovo uvijek kasne. Idu na posao, konferencije, sastanke, društvene angažmane itd. Oni jedva da imaju dovoljno slobodnog vremena za porodična druženja i rijetko dovoljno spavaju. Ipak, email poruke pršte iz njihovih pametnih telefona, a njihovi planeri su prepuni obaveza. Njihov zauzet raspored im daje uzvišen osjećaj važnosti. No sve je to iluzija. Oni su poput hrčka koji trči na kotaču. Iako vas zauzetost može učiniti da se osjećate više živim nego bilo što drugo na kratko vrijeme, osjećaj nije održiv dugoročno. Mi ćemo neminovno, bilo to sutra ili na dan naše smrti, zaželjeti da smo proveli manje vremena u toj zauzetosti, a više za življenje života sa svrhom.
Prije uspjeha se uvijek pojavljuje neka vrsta neuspjeha. Većina pogrešaka su neizbježne. Naučite kako sebi oprostiti. Nije problem pogriješiti, ali je problem ako iz pogrešaka nikada ništa ne naučimo. Ako se previše bojite neuspjeha, nema šanse da ćete učiniti šta je potrebno da bi bili uspješni. Rješenje ovog problema je u stvaranju prijateljstva sa neuspjehom. Želite li znati razliku između majstora i početnika? Majstor je pogriješio više puta nego što je početnik uopšte pokušao. Iza svakog velikog umjetničkog dijela leži hiljade neuspjelih pokušaja, samo što nam ti pokušaji jednostavno nikada nisu bili prikazani. Samo zato što se nešto ne događa sada, ne znači da neće nikada. Ponekad stvari moraju biti vrlo pogrešne prije nego što postanu ispravne. Razmišljanje i djelovanje su dvije vrlo različite stvari. Uspjeh nikada ne dolazi tražeći vas dok vi čekate i razmišljate o njemu. Vi ste ono što činite, a ne ono što kažete da ćete napraviti. Znanje je u osnovi beskorisno bez djelovanja. Dobre stvari ne dolaze onima koji čekaju, one dolaze onima koji rade na osmišljavanju ciljeva. Zapitajte se šta vam je zaista važno, a zatim imajte hrabrosti izgraditi svoj život oko odgovora. Zapamtite, ako čekate trenutak u kome ćete se osjećati 100% spremni za početak, vjerovatno ćete čekati ostatak svog života. Ne morate čekati za izvinjenje da biste oprostili. Život postaje puno lakši kada naučite prihvatiti sva izvinjenja koje nikada niste dobili. Ključ je biti zahvalan za svako iskustvo, pozitivno ili negativno. Ljutnja iz prošlosti je savršen način za gubljenje dosadašnje sreće. To je kao da dopuštate neželjenom društvu da besplatno stanuju u vašoj glavi. Oprosti obećanje, ono koje želite održati. Kada oprostite nekome, vi dajete obećanje da nećete dozvoliti da nepomirljiva prošlost radi protiv vašeg sadašnjeg sebe. To nema nikakve veze sa oslobađanjem kriminalca od posljedica njegova ili njezina kriminala, ali ima sve veze sa oslobađanjem sebe tereta vječne žrtve. Neki ljudi su jednostavno krivi izbor za vas. Vi ćete biti samo onoliko veliki koliko su ljudi s kojima se okružujete, stoga budite dovoljno hrabri da otpustite one koji vas puštaju. Ne biste trebali forsirati odnose sa ljudima koji vas stalno čine da se osjećate manje vrijednim. Ako neko čini da se osjećate neugodno ili nesigurno svaki put kada ste s njim, iz bilo kojeg razloga, oni vjerovatno nisu baš materijal za prijatelja. Ako oni čine da se osjećate da ne možete biti svoji ili ako vas umanjuje na bilo koji način, nemojte nastavljati odnos s njima. Ako se osjećate emotivno iscrpljeni nakon druženja s njima ili ste uvijek malo tjeskobni kada ih se prisjećate, poslušajte svoju intuiciju. Ima toliko pravih ljudi za vas koji vam daju energiju i potiču vas da budete još bolji vi. Nema smisla nastavljati odnos s ljudima koji nisu pravi izbor za vas. Nije posao drugih da vas vole, to je vaš posao. Važno je ophoditi se lijepo prema drugima, ali je još važnije da to činite sebi. Da biste nešto učinili u svom svijetu, potrebno je da zaista volite sebe. Zato pazite da ne počnete sami sebe promatrati očima onih koji vas ne cijene. Znajte svoje vrijednosti, čak i ako oni to ne čine. Neka vas danas neko voli baš onakvim kakvim jeste. Koliko god da imate pogrešaka, koliko god se ponekad osjećali neprivlačnim, koliko god da mislite da ste nepotpuni, neka vas neko voli upravo takvim kakvi vi jeste, a taj neko budite vi. Vi niste ono što posjedujete. Stvari su stvarno samo stvari i one nemaju apsolutno nikakvog utjecaja na to ko ste vi kao osoba. Većina nas može učiniti nešto s mnogo manje nego što mislimo da nam je potrebno. To je vrijedan podsjetnik, pogotovo u današnje iznimno potrošačko-reklamnoj kulturi koja se forsira više na materijalnim stvarima nego na smislenim vezama i iskustvima. Stvorite sebi svoju vlastitu kulturu, nemojte gledati televiziju, ne čitajte svaki modni časopis i ne trošite previše vremena uz večernje vijesti.
Smognite snage da ispunite svoje vrijeme smislenim iskustvima. Prostor i vrijeme koje zauzmete u ovom trenutku su život, ali ako se brinete o Vladi, Severini ili o nekom drugom poznatom licu, onda ste neopunomoćni. Svoj život dajete trikovima medija i marketinga koji su stvoreni od strane velikih kompanija kako bi vas u konačnici motivisali da se oblačite na određeni način, razmišljate na određeni način i da živite na određeni način. To je tragična vrsta razmišljanja, to je samo hollywoodsko pranje mozgova. Ono što je stvarno ste vi i vaši prijatelji, vaša porodica, vaše ljubavi, vaši usponi, vaše nade, vaši planovi, vaši strahovi itd. Počesto nam se govori kako mi nismo važni, nismo periferija za ono što jest. Dobiti diplomu, dobiti posao, dobiti auto, dobiti kuću i nastaviti dobivati. I to je tužno, jer jednog dana ćete se probuditi i shvatiti da ste bili prevareni. I sve što ćete onda željeti je vratiti svoj um, uzmejući ga iz ruku perača mozga, koji vas žele pretvoriti u robota, koji kupuje sve što nije važno, kako bi zadivio one koji nisu važni. Sve se mijenja svake sekunde. Zagrlite promjene i shvatite da se one događaju s razlogom. To neće uvijek biti očito na prvu, ali na kraju će se isplatiti. Ono što danas imate već sutra može postati ono što ste jednom imali. Nikad se ne zna. Stvari se mijenjaju, često spontano. Ljudi i okolnosti dolaze i odlaze. Život ne prestaje ni za koga. On se kreće brzo i juri od smirenosti do haosa u razdoblju od nekoliko sekundi i to se događa ljudima svaki dan. Vjerovatno se to upravo sada događa nekome u vašoj blizini. Ponekad najkraći dijelići sekunde u trenutku promijene smjer naših života. Naizgled bezopasna odluka ponekad pogodi naš svijet kao da meteor pogađa zemlju. Čitavi životi se okrenu na glavačke, prema boljem ili lošijem, snagom nepobjedivog događaja i ti se događaji neprestano odvijaju. Koliko god dobro ili loše stanje bilo sada, to će se promijeniti. To je jedina stvar na koju možete računati. Stoga, kada je život dobar, uživajte u njemu sa osjećajem zahvalnosti. Nemojte svaki dan težiti nečemu boljem. Sreća nikada ne dolazi do onih koji ne cijene ono što imaju dok to imaju. Kada se situacija promijeni, budite zahvalni na lekciji koju je potrebno naučiti kako biste rasli. Atma.hr, obrada treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.